Objašnjenje get, getting, got na engleskom jeziku. Get. Get se upotrebljava u sadašnjem vremenu, kada je u pitanju present simple. U svim licima osim u trećem licu jednine, kada se upotrebljava gets. Također se može upotrebljavati sa will za buduće vrijeme, odnosno za buduće radnje. Dakle, get i will get. Međutim, morate upamtiti da se gets upotrebljava isključivo za treće lice jednine, kada je u pitanju he, she, it. On, ona ili ono. Umjesto on ili ona može da se upotrebljava i vlastito ime. Dakle, get me the pencil. Donesi mi olovku. They get free lessons. Oni dobijaju besplatne instrukcije. Dakle, get može da znači donijeti, a može da znači i dobiti. Sve zavisi od smisla i konteksta rečenice u kojoj se nalazi ovaj glagol. The student will get a good grade. Učenik će dobiti dobru ocjenu. Dakle, moramo da upamtimo da se get upotrebljava isključivo kada je u pitanju sadašnje vrijeme i za buduće radnje sa will. Naravno, gets sa naslovkom s se upotrebljava kada je u pitanju present simple i naravno kada je u pitanju treće lice jednine za he, she ili it. Getting. Dakle, izgovara se getting kao r umjesto t. Nije getting, već getting. Dakle, getting se upotrebljava u različitim vremenima. Dakle, kada god imamo nastavak ing i kada je god glagol u pitanju, onda znamo da se odnosi na radnju koja traje. Dakle, kada god vidite getting, to znači da radnja traje. Međutim, sve zavisi od pomoćnog glagola kakvo je vrijeme u pitanju. Dakle, kada ispred ovoga glagola stoje pomoćni glagoli am, are ili is, onda je u pitanju present continuous. I am getting, ja dobijam, you are getting, ti dobijaš, he, she, it is getting, on, ona ili ono dobija. Dakle, we are getting, you are getting i they are getting. Mi dobijamo, vi dobijate i oni dobijaju. Dakle, are se upotrebljava za množinu. Kada ispred ovoga glagola stoji pomoćni glagol have ili has i pomoćni glagol been, onda je u pitanju present perfect continuous, odnosno I have been getting, dobijam, odnosno ja dobijam. She, na primjer, has been getting, ona dobija. Has se upotrebljava za treće lice jednine. He has been getting, she has been getting, it has been getting. I naravno, kada ispred ovoga glagola getting stoji pomoćni glagol was ili were, onda je u pitanju past continuous. Dakle, kada je u pitanju past continuous, to je radnja koja traje u prošlosti. I naravno, I was getting, ja sam dobijala, you were getting, ti si dobijao, he, she, it was getting, on je dobijao, ona je dobijala, ono je dobijalo, we were getting, mi smo dobijali, you were getting, vi ste dobijali i they were getting, oni su dobijali. I naravno imamo kada ispred stoji had i been, onda je u pitanju past perfect continuous. Dakle, had been getting. A past perfect se upotrebljava za radnju koja je trajala u prošlosti i koja je prekinuta nekom drugom radnjom. Dakle, ta neka druga radnja je naglo prekinula ovu. Na primjer, I had been getting, ja sam dobijala, letters, I had been getting letters, dobijala sam pisma,
Before I moved. Prije nego što sam se preselila. Dakle, present continuous se upotrebljava za radnje koje su trajale u sadašnjosti, odnosno koje traju u sadašnjosti. Present perfect continuous se upotrebljava za radnju koja je započeta nekada u prošlosti, najčešće je to bliska prošlosti, i koja je nastavljena u sadašnjosti. Dakle, ona je nedavno započeta i dalje traje, međutim, ona i dalje traje, ali se naglašava dužina trajanja te radnje. Za past continuous smo već rekli da je to radnja koja traje u prošlosti, a past perfect continuous da su u pitanju dvije radnje u prošlosti, međutim, druga radnja je naglo prekinula prvu radnju. I naravno, sve će vam ovo biti mnogo jasnije kada vam objasnim kroz primjere. I sada će vam biti mnogo jasnija upotreba našeg glagola getting. Dakle, I am getting a new dress. Dobijam novu haljinu. A ova rečenica također može da znači da ćete kupiti novu haljinu. Kupujem novu haljinu. Sve zavisi od situacije i okolnosti u kojoj se nalazi osoba koja izgovara ove riječi. A mi znamo da je u pitanju present continuous zbog toga što imamo pomoćni glagol am koji naravno ide uz zamjenicu I i znamo da je to prvo lice jednine i naravno naš glavni glagol, odnosno predikat, ima nastavak ing, am getting. Na osnovu toga znamo da je u pitanju present continuous zbog toga što se zapravo present continuous na taj način i gradi. I naravno upotrebljava se za radnju koja traje u sadašnjosti. I have been getting good grades since I was a child. Dobijam dobre ocjene od kada sam bila dijete. Dakle, u pitanju je present perfect continuous. A present perfect continuous, kao što smo već rekli, se upotrebljava za radnju koja je započeta nekada u prošlosti, koja i dan danas traje i naravno naglašava se dužina trajanja. Since I was a child. Od kada sam bila dijete. Naglašava se ova dužina trajanja. I naravno, mi znamo da je u pitanju present perfect continuous zbog pomoćnog glagola have, zbog pomoćnog glagola been i zbog toga što naš glavni glagol ima nastavak ing. I naravno, ovo je radnja koja traje, kao što smo već rekli, jer kada god imamo glagol koji ima nastavak ing, onda mi znamo da ta radnja traje. A sve zavisi od pomoćnog glagola koji stoji ispred toga glagola koje je vrijeme u pitanju. I was getting her a cup of water when the phone rang. U pitanju je past continuous. Donosila sam joj čašu vode kada je telefon zazvonio. Dakle, ovo je radnja koja je trajala, naravno, u prošlosti. Imamo was getting, pomoćni glagol was i nastavak ing na get, znamo da je u pitanju past continuous. I had been getting a lot of job offers before I moved. Dobijala sam mnogo ponuda za posao prije nego što sam se preselila. U pitanju je past perfect continuous. Dakle, past perfect continuous se upotrebljava za dvije radnje koje su se dogodile u prošlosti, međutim, druga radnja je naglo presjekla prvu. Dakle, dobijala sam ponude za posao, prekid, preselila sam se. Dakle, zbog toga što sam se preselila, više ne dobijam ponude za posao. A mi znamo da je u pitanju past perfect continuous zbog pomoćnog glagola had i zbog pomoćnog glagola been i naravno zbog toga što naš glavni glagol, odnosno predikat, ima nastavak ing. I imamo naš glagol got. Got se upotrebljava kada je u pitanju prošlo vrijeme, past simple, za radnje koje su počele nekada u prošlosti, ali te radnje su se i završile u prošlosti. Naravno, got može da znači dobiti ili donijeti. I got a new job. Dobila sam novi posao. She got me a cup of water.
donijela mi je čašu vode. Tom got me a flower. Tom mi je donio cvijet. Dakle, u svim ovim slučajevima got je naš predikat, odnosno glavni glagol. I sada će vam biti mnogo jasnija razlika između get, getting i got. Dakle, get me a glass of water. Donesi mi čašu vode. Dakle, get me a glass of water se upravo izgovara u momentu govorenja. Dakle, donesi mi čašu vode. A mi znamo da se radnje koje se događaju u momentu govorenja odnose na present simple. I naravno, naš glagol get, to je naš predikat, nema nikakvih nastavaka. Znamo da je u pitanju na osnovu toga present simple. Međutim, kada bi ovaj glagol imao nastavak s, gets, onda bi to također značilo da je u pitanju present simple, samo bi ona bila u pitanju treće lice jednine. She is getting me a glass of water. Ona mi donosi čašu vode. Is getting. Mi znamo da je u pitanju present continuous, radnja koja traje u sadašnjosti. Međutim, postoji jedna mala caka. Present continuous se također može da upotrebljava i za neku buduću radnju, odnosno za radnju koja će se dogoditi u nekoj bliskoj budućnosti. Pored ovoga prijevoda, ona mi donosi čašu vode. Mi također možemo she is getting me a glass of water prevesti na sljedeći način. Ona će mi donijeti čašu vode. Dakle, upamtite tu malu caku. She got me a glass of water. Ona mi je donijela čašu vode. Dakle, got je glagol koji se upotrebljava kada je u pitanju prošlo vrijeme. U pitanju je past simple. Dakle, past simple, kao što smo već rekli, se upotrebljava za radnju koja je završena u prošlosti. Nina will get a new job. Nina će dobiti novi posao. U pitanju je futur sa will i naravno mi znamo da se get upotrebljava uz will za buduću radnju. Nina was getting a new job, but she didn't want it. Nina je dobijala novi posao, ali ga nije željela. Dakle, was getting u pitanju je past, jeste past continuous, radnja koja je trajala u prošlosti. A mi to znamo zbog toga što imamo pomoćni glagol was i zbog toga što naš glavni glagol, odnosno predikat, ima nastavak ing, getting. Nina got a new job. Već smo objasnili got da se upotrebljava za past simple. Nina je dobila novi posao i naravno u pitanju je radnja koja je završena u prošlosti. I to bi bilo to. Nemojte zaboraviti da nas preporučite vašim prijateljima, da pritisnete na crveno dugme subscribe, kao i na malo zvono pored toga. Nemojte zaboraviti zvono kako biste dobijali obavještenja o svim našim novim objavama. Hvala!